Donči. Dobro, dobro. Sada. Dobar dan svima na svečanom potpisivanju ugovora između Ministarstva turizma i Regionalnog centra kompetentnosti Split. Poštovani ministre Cappelli, poštovani državni tajniče gospodine Glavina, poštovani župane gospodine Boban, poštovani gradonačelniče gospodine Krstulović Opara, poštovani saborski zastupniče gospodine Škoriću, poštovani ravnatelju gospodine Biliću, poštovani predstavnici gospodarstvenika u turizmu, naših iznimno važnih partnera u ovom projektu, Hotel Split, Grand Hotel Lav i HL Dvorac, poštovani predstavnici ostalih partnera u projektu, srednjih strukovnih škola iz Kaštel-Štapilića, Bola i Trogira, visokoškolske institucije sveučilišta u Splitu, udruge šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija i gospodarske komore Županijske komore Split, poštovani predstavnici medija. Drago nam je što smo se danas okupili kako bismo svečano obilježili potpisivanje ugovora za ovaj iznimno vrijedan projekt Hrvatske vlade koji se realizira u suradnji sa školama, poslodavcima, regionalnom samoupravom, komorama, udruženjima i ostalim partnerima, te predstavlja izniman primjer javno-privatnog partnerstva za uspostavu učenja temeljenog na radu u cilju školovanja kompetentnog i kvalitetnog ljudskog potencijala u turizmu i ugostiteljstvu.
Rast ulaganja i konkurentnost hrvatskog turizma povećava se iz godine u godinu, a to će se nastaviti i u ovim izazovnim vremenima. Za osnaživanje turističkog sektora potrebno je osigurati upravo kvalitetan ljudski potencijal koji će zadovoljiti potrebe poslodavaca, pa je Ministarstvo turizma odlučilo riješiti problem manjka kvalificirane radne snage kroz natječaj Europskog socijalnog fonda za uspostavu i daljnji razvoj regionalnih centara kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva. Ministarstvo turizma stoga je osiguralo više od 388 milijuna kuna u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali, od čega se 85% financira sredstvima Europskog socijalnog fonda, a 15% je osiguralo Ministarstvo turizma iz državnog proračuna. Regionalnim centrima kompetentnosti kao središtima obrazovanja u sektoru turizma i ugostiteljstva, osim turističko-ugostiteljske škole Split, imenovane su i srednje strukovne škole u Zaboku, Opatiji, Osijeku, Puli i Dubrovniku, koje će također dobiti izdašne potpore u procesu svojeg uspostavljanja i razvoja. Bitno je naglasiti kako temelj održivosti centara leži u trajnoj suradnji s poslodavcima, gospodarstvenicima, koji najbolje poznaju prilike na tržištu rada i koji će također pomoći u davanju smjernica koje se odnose na specifična znanja potrebna za kvalitetnu uslugu u današnjem dinamičnom turističkom sektoru. Drago mi je što danas na terenu vidimo okupljeno toliko partnera koji podržavaju rad ovog centra i koji će svojim znanjem i iskustvom dodatno obogatiti projekt Splitskog centra kompetentnosti. Uspostavljanje regionalnih centara kompetentnosti dugoročni je projekt. Iza nas je dugi niz mjeseci priprema i danas možemo ponosno reći da je sada uspostavljen ne samo strateški, zakonodavni i financijski okvir, nego smo došli do trenutka kad ćemo tijekom današnjeg događanja s Regionalnim centrom kompetentnosti u Splitu potpisati ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava u iznosu višem od 74 milijuna kuna. I to za projekt pod nazivom Uspostava Regionalnog centra kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva Split. Stoga molim ponajprije ravnatelja gospodina Bilića da nam se obrati i ukratko prezentira rad Centra kompetentnosti u Splitu. Izvolite, ravnatelju. Hvala, Jelena. Evo, mene su zvučili, kao što vidite, a ja kao učitelj sam naučio govoriti bez mikrofona i mislim da bi me čuli, ali evo, kako je prostor tako malo razvedeno, da možda bolje da imam ovu bubicu. Naučio sam, ne mogu sjedeći to raditi, kao učitelj ili kao nastavnik u razredu sam uvijek bio na nogama, pa ću tako i sad. Evo, najprije poštovani ministre Cappelli, poštovani državni tajniče Glavina, poštovani župane Boban, poštovani gradonačelnice Krstulović Opara, dragi uzvanici, predstavnici medija, moji partneri dragi koji su se svi tu odazvali, moje kolegice i kolege, sve vas lijepo pozdravljam i želim vam u nekoliko minuta prezentirati jednu sveobuhvatnu priču škole ili nekakve tvorevine koja u ovom trenutku ne postoji na prostorima niti Hrvatske, a vrlo malo primjera ovakvog kao što ćemo pokušati razviti, nećete naći niti u Europi. Možda na nekim visokoškolskim ustanovama da, ali na ovom nivou srednjeg strukovnog obrazovanja siguran sam da je vrlo malo takvih primjera. Ja ću vas, evo, kroz jednu kratku prezentaciju pokušati provesti doslovno sa onim osnovnim nekakvim elementima, jer ne možemo ulaziti u nešto što ste čuli da vrijedi 74 milijuna i 300 tisuća kuna, gdje ima nekoliko stotina aktivnosti koje su sve jednako vrijedne i koje treba naravno provesti. Znači, nećemo ići u nikakve detalje, samo ćemo okvirno malo popričati. Govorimo danas i ovdje potpisujemo projekt koji je iz ISF-a, ali u biti ovdje se pojavljuju dva fonda, to ćemo kroz prezentaciju vidjeti. Evo, najprije nekakva ishodišna ideja koja se... Moram reći da smo mi jedni od začetnika ove ideje u Republici Hrvatskoj, dakle naša škola. Dakle, mi pričamo o ovome otprilike 10 godina, tu je i
zamjenik župana, gospodin Brčić, je bio na jednom sastanku s poslodavcima prije jedno 9 ili 10 godina, kad sam prvi put spomenuo da naša županija ima 15 škola koje školuju jedno od zanimanja u turizmu i ugostiteljstvu i da im treba potpora. Smo primijetili da nisu izlazne kompetencije učenika i polaznika obrazovanja odraslih podjednake i da zapravo trebamo naći jedno mjesto koje će imati zadatak da to pokuša ujednačiti. I prije 7 godina je slična priča, u biti smo je zvali centar izvrsnosti, ali to je ishod ovog današnjeg. Ja sam prezentirao u Ministarstvu turizma pred jednim širokim skupom ljudi, dionika koji u turizmu rade, upravo, i moram vam reći da u tih 7 godina doslovno mogu reći da ta ideja doslovno je preslikana danas. Znači, tu je bilo nekakvih još kozmetičkih popravaka, malo smo više se oslonili na gospodarstvo, jer to je, bez toga neće ništa biti, i dakle, ta ishodična priča je i danas tu. Znači, imenovani smo u ljeto 2018. odlukom ministrice, kao što je Jelena rekla, 6 centara u turizmu i još 19 ostalih u 4 prioritetna sektora. Moram se pohvaliti malo ovdje. Znači, pred to imenovanje bila je jedna sveobuhvatna anketa Ministarstva znanosti i obrazovanja o svim pitanjima koje se škole tiču. Ja? Dakle, to je rad bio cijelog tima ljudi koji su morali tu anketu obraditi. Od 300 strukovnih škola u Hrvatskoj, ne govorimo o turizmu, nego svim strukovnim školama kojih ima 300, mi smo bili na prvom mjestu. Znači, škola s najvećim kapacitetom da može u ovakve stvari ući. Dakle, to znači, govori se o ljudskim resursima, o postignućima, o natjecanjima, o obrazovanju odraslih, o suradnji sa poslodavcima. Znači, to su sve relevantne teme. I naravno da je to vrlo važna informacija, jer to na neki način ulijeva povjerenje da mi možemo u budućnosti isto tako ovu priču dovesti do kraja. Nakon tog imenovanja regionalnim centrom, otvorila su se dva fonda, IRDF za infrastrukturu, i koji je maksimalno 30 milijuna kuna, ostatak od nekih 65 milijuna bi Splitsko-dalmatinska županija trebala osigurati u nekakvim dijelovima. Zapravo je to jedinstven projekt. Znači, iz ISF-a, ovo što ćemo danas potpisivati je 75 milijuna. Oni su samo tako odvojeni kroz dva fonda, ali u biti je to jedinstveni projekt. I ne možemo ovaj dole danas koji potpisujemo, puno aktivnosti koje su tu navedene se odvijaju u toj novoj školi. A ta nova škola će biti škola koja će imati smještajni kapacitet, mi ga zovemo školska radionica, koja će imati 19 soba, 3 restorana, 2 restorana i još jedan. Tu niz praktikuma novih i novih rješenja koji su u obrazovanju jako važni. To neće biti klasična škola koju poznamo danas. Dakle, čak neće, kako smo mi naučili, 3 reda po 5 klupa i to je to. Znači, pobjeći ćemo i od toga. Znači, samim ulaskom u takvu školu, znači svaki prostor će odisati onim sektorom u kojem školujemo, a to je turizam i ugostiteljstvo. Znači, ta dva fonda iz IRDF-a, to ćemo potpisati vjerojatno za koji tjedan, i plan je da mi već u krajem ljeta sljedeće godine počnemo, ako naravno bude sve u redu, jer je pripremljena projektna dokumentacija za koji tjedan će biti izdana i građevinska dozvola, znači glavni projekt je napravljen, mi možemo ići već na javnu nabavu za izvođača, jer 12 ili 13, 14 mjeseci nije nešto puno vremena za takvu stvar. Evo, danas, kao što sam već naglasio, potpisujemo ugovor. Evo, ciljeve. Jedan jedini cilj u biti, unapređenje ljudskih resursa u sektoru turizma i ugostiteljstva ili potencijala, ili kako god hoćemo reći, ciljne skupine.
Ciljne skupine su redovni učenici, polaznici programa cjeloživotnog učenja ili obrazovanja odraslih i strukovni nastavnici i mentori u gospodarstvu. Znači, to su ciljne skupine. Znači, mi na njima, na njihovim kapacitetima, znači, njihova znanja i vještine želimo podignuti na jednu višu razinu. Partneri, kako već je spomenuto, Splitsko-dalmatinska županija, naravno, evo ja još jednom zahvaljujem ovdje županu Bobanu, što je prepoznao ovu priču, jer smo mi imali jedan razgovor i u jednom krugu vrlo kompetentnih ljudi, gdje je on rekao, idemo u to. Znači, još jednom znači zahvaljujem, jer je prepoznao dakle, da je to jedna razvojna priča, ne samo znači uskoškolska. Tri škole, znači škola je Trogir, Bol i poljoprivredna škola u Kaštelima kao prirodan partner turizmu. Tri poslodavca, isto tako hoteli, Radisson, Lab i dvorac Marki na Šolti, sveučilište u Splitu, Hrvatska gospodarska komora i udruga kuhara Škmer ili šefova, kako hoćete. Koje aktivnosti? Znači, trajanje projekta je 48 mjeseci, krajnji rok je 31. prosinca 2023. Evo, tu su pobrane nekakve najvažnije aktivnosti, unapređenje kapaciteta strukovnih nastavnika i mentora u gospodarstvu, usavršavanja, studijska putovanja, gostovanje eminentnih stručnjaka. Tu će biti, evo, danas i popularno učenje na daljinu, a mi smo to predvidjeli idejnim projektom, dakle, jedan prostor koji će snimati kamerama, koji smo tad već, znači, kad idejni projekt prije 5-6 godina rađen, koji je već predviđeno ovo što nas je sad korona prisilila u biti, da uđemo, dakle, tako i to će biti na dnevnoj bazi, jel? Izrada kurikuluma za redovnu nastavu i cjeloživotno učenje, to je jako važno područje. Jako važno i tu je razvijene nove metodologije od Ministarstva rada mirovinskog sustava na koji način izraditi nove kurikulume. Tu je jako važan ulaz poslodavaca i ja ovom prilikom apeliram da svakako sudjeluju u tim anketama koje će se raditi kao priprema i podloga za izradu programa. Organizacija je sudjelovanje na natjecanjima i manifestacijama, to je niz natjecanja, niz manifestacija kroz ovo vrijeme. Na kraju, pa mi smo prošle godine jednu veliku konferenciju radili od 600 sudionika iz 30 zemalja. Znači, nije to baš da svaki dan srednja škola radi takve konferencije. Ja? Dakle, mi već znamo kako se neke stvari radi, samo će nam ovo pomoći jer će biti izdašno financiranje kojim ćemo moći poprati neke stvari koje do sad možda nismo mogli. Promocija i partnerstvo s proizvođačima hrane, autohtonih proizvoda, brendiranja, zato i poljoprivredna škola i sveučilište su tu partneri koji će u nekom dijelu to raditi. Izrada digitalnih sadržaja za učenje, evo opet na tragu ovoga recentnog vremena. Okruženje za učenike s teškoćama, to je isto jedna važna stvar jer je to vrlo osjetljiva tema i tu trebamo pristupiti jako, jako oprezno. Inovacije, kontrolirana praktična nastava, da bi to mogli raditi, moramo imati nekakav, ajmo ga nazvati hotel, znači u kojem ćemo pilotirati početak nekakvog učenja temeljenog na radu za naše učenike, koji će u nekakvom startu, tu imamo isto jednu proceduru koja je već razrađena, to je znači jedna inovacija. ERCK, znači jedna digitalna platforma koja će zapravo u kojoj će biti cjelokupno upravljanje projektom, ali ne samo to, nego će tu biti razvoj karijera svakog učenika i svakog polaznika koji uđe u školu, on će ući u jedan takav sustav gdje će otvarati se jedan portfolio kojim će on sutra doći kod poslodavca i reći evo ga, ja znam tu, naravno da će se tu razviti alati različiti koji će to raditi. Onda isto tako sustav kvalitete, pa onda tu će biti puno sa poslodavcima, dakle kontroliranje praktične nastave, nešto što je danas općenito jedan problem, ne samo kod nas, nego u cijelom strukovnom obrazovanju.
Znači isto kroz aplikaciju će znači učenik, nastavnik, mentor u gospodarstvu, roditelj znati u svakom trenutku je li učenik radi zadatke koje je dobio. Dakle, to su nekakvi alati koje ćemo kroz ovo razviti. Upravljanje malih hotelom, s obzirom će biti mali hotel koji će biti u školu, mi ćemo pokušati iznaći procedure kako uspješno voditi takav jedan mali hotel. Vjerojatno ćemo iz toga izići jedna osposobljavanje, odnosno usavršavanje na razini 5 koja se danas po hrvatskom kvalifikacijskom okviru, to je prostor koji mogu koristiti srednje strukovne škole i visoko obrazovanje. Znači razina 5, to vam je recimo neka razina viših škola, nekada dvogodišnjih, jel? Ne ovih Bolonja, ne na to. Mislim, znači od godinu do 2 dana, a turizam je najpogodnija grana, pogotovo za srednji menadžment, upravo ta razina. Znači, mi nekad kažemo ekonomist, ali znamo da sigurno da na nekim pozicijama ekonomist neće odgovoriti na pravi način, ali upravo ovi koji budu trenirani za to i sa puno praktične nastave, ti će biti oni koji će uspješno voditi ili neka događanja, ili recepciju, ili sustav kvalitete i ne znam šta već nećemo razvijati. Akademija za mentore, to isto jedna, za mentore u gospodarstvu govorimo. Ovdje će vrlo veliki udio morati dati poslodavci. Hrvatska gospodarska komora. Znači, pokušat ćemo naći i način obrazovanja tih mentora da budu uspješniji o poučavanju temeljeno na radu, znači sa našim učenicima. Brendiranje novih proizvoda, otići u detalje previše da ne pričamo, izrada nekoliko novih kvalifikacija za redovno obrazovanje i za ovo što sam već rekao, neformalna edukacija, znači oko 100 neformalnih edukacija kroz koje će, znači, to je ono nekako osvježavanje, kratko znanja od 1 do 5 dana, kroz koje će, samo kroz taj dio će proći oko 1200 polaznika do ovog vremena 31. prosinca 23. Poduzetnički inkubator. Poticat ćemo naše učenike da inoviraju i pokušati pomoći na način da im osiguramo nekakva sredstva kako bi oni svoju ideju mogli realizirati. Suradnja s lokalnom zajednicom, to je apsolutno normalno, mi to već i sad jako dobro radimo. Stvaranje navika kod mladih o promišljanju o turizmu i promocija naših zanimanja, to je ono što je rad sa osnovcima i sa vrtićkom čak djecom. Sudjelovanje u lokalnim ili regionalnim manifestacijama, rekao sam već da tu smo već i sad. Stvaranje navika kod stanovništva o koristi važnosti brige o gostu, o turistu. Ja? Znači, puno aktivnosti povezano s roditeljima i bivšim učenicima i korisnicima. I projekt u brojkama, evo ovo smo pri kraju. U biti ovo je najsveobuhvatniji projekt od svih, dakle iz ISF-a, ovo je projekt koji je najviše novaca dobio, a sama zgrada još, nova škola sa novim praktikumima, sa tim, ajmo ga nazvati hotelom ili akademicom ili kako ćemo ga, školskom radionicom, je još 97 milijuna kuna otprilike košta. Evo tu vidite sve skupa je oko 170 milijuna. Najbolje je ocijenjen projekt, 100 od 100, znači od 100 bodova. I ovdje moram istaknuti naše vjerne partnere, kako bih ih nazvao. To je razvojna agencija RERA, odnosno javna ustanova RERA za razvoj i koordinaciju. Evo tu je gospodin Sarač, ravnatelj, i Ivana Grubišć i Andreja Tomić koji tu priču, jer mi već radimo 6-7 godina na nekoliko projekata i oni su stvarno jako dobro poznaju našu priču i onda iz toga lako izlaze i nekakva nova.